Poštovani gledatelji, dobar dan, dobrodošli u Dnevnik Osječke televizije. Evo što vas danas čeka. Digitalna transformacija omogućila bi efikasniji rad gradske uprave. Osijek želi to postići u suradnji sa ICT tvrtkama u okruženju. Od nove akademske godine na preddiplomski studij računarstva može se ići i u Vinkovce. S Feritom potpisan ugovor o suradnji. Općina Bilje obilježila njihov dan i dan povratka. Rezimiranjem proteklog razdoblja načelnik Cickaj izražava zadovoljstvo postignutim. Grad Osijek jedan je od 136 srednjih gradova Europske unije izabranih za projekt The Intelligent City Challenge ili ICC, čiji je cilj dodatno potaknuti digitalnu tranziciju u gradovima. Nažalost, Osijek trenutno ne stoji baš najbolje po tom pitanju i prilično zaostajemo za primjerice Rijekom. No, s druge strane, uz Ferit i jaku ICT scenu možemo ih vrlo brzo sustići i prestići. Vrijeme je pokazalo da je uvijek bolje i brže učiti na iskustvima drugih. U ovom slučaju digitalizacije gradova, gradonačelnici četiri hrvatska najveća grada imali su prilike čuti iskustva Madrida. Konferencijom organiziranom u Umagu osječki je gradonačelnik vrlo zadovoljan. Grad Osijek nije na razini na kojoj bismo željeli, to nije nikakva tajna, to smo i komunicirali ranije. Za razliku, na primjerice, od grada Rijeke koja je dosegla jednu razinu koja je dobra i koju bi mi voljeli ubrzo dostići. Što se tiče interno, čak je sustav i digitaliziran unutar gradskog sustava, ali prema građanima i prema poduzetnicima nije i to je ono što želimo svakako raditi. Digitalna transformacija omogućit će efikasniji i transparentniji rad gradske uprave. A kada je Osijek u pitanju, kaže nam gradonačelnik, tim će se projektom najviše baviti njegov zamjenik Dragan Vulin, s obzirom da mu je to i struka. Želimo olakšati posao i građanima, a i poduzetnicima na način da se ne mora 100 puta dolaziti u gradsku upravu, ispunjavati ne znam koliko obrazaca, nego taj proces ubrzati. Pričali smo puno oko od građanskih dozvola pa nadalje. Znači tu su od e-građanin bi povezali sa e-osjećanin, gdje bi svaki građan grada Osijeka imao svoju lozinku, svoje korisničko ime, gdje bi mogao ući i vidjeti sve što ga zanima, izvoditi bilo koju potvrdu. Sustav bi naravno omogućavao pristup i komunikaciju s gradskim tvrtkama, pa biste primjerice mogli provjeriti jeste li podmirili sve svoje obveze ili imate neplaćenih računa. Kako nam se više ne bi događale stvari kako se događale u prethodnom mandatu prošloj gradskoj upravi, da idu određene stvari, uplatnice ljudima, ljudi su platili svoje račune, pa do situacije da komunikacija sa gradskom upravom bude puno brža i puno transparentnija. Tu govorimo o transparentnom proračunu, da može svaki građanin vidjeti na što se troši koja kuna, proračunskog novca i za što. Isto to bilo bi omogućeno i poduzetnicima, primjerice pri prijavama za potpore ili natječaje. Morate izvaditi određene potvrde, pa morate zato dolaziti u gradsku upravu, plaćati biljege, znači sve bi to napravili da bude digitalizirano, da bude puno brže. Nalazimo se 2021. godine, gradska uprava mora biti efikasna, brza i učinkovita i mi je kao tako želimo napraviti. I to su stvari o kojima sam govorio na tom panelu. Imate e-pristojbe, zašto bi neke stvari, zašto ne bi plaćali preko interneta, ubrzali te korake. Digitalizacijom se može olakšati i donošenje nekih odluka za koje je bitno mišljenje građana, svojevrsni referendum, jer cilj nove gradske uprave jest što više uključiti građane u takve procese. Ja ću sad navesti jedan primjer, imamo u planu revitalizacija Bajera na Jugu 2, pa zašto ne bi svi stanovnici Juga 2 sudjelovali kakav oni Bajer žele, da im se primjer što može, što koliko košta, onda na taj način da li žele tu klub, da li ne žele i tako dalje sa preko određenog referenduma. Taj referendum ne bi bio klasični referendum gdje se moraju tiskati listići što košta, nego bi bilo preko interneta, ne bi ništa koštalo gradsku upravu, svi građani bi bili uključeni, to je upravo ta digitalizacija o kojoj mi govorimo. Puno brže, učinkovitije, efikasnije, transparentnije i uključivije. Sve to skupa trebalo bi brzo napredovati zahvaljujući partnerima koji će biti uključeni u čitavu priču, a to su tvrtke iz ICT sektora i osječki Ferit. Osječki
Osječki fakultet elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija od nove akademske godine svoje poslovanje širi i na susjednu Vukovarsko-srijemsku županiju. Poznata je činjenica da ovaj fakultet ne može primiti sve zainteresirane studente zbog nedostatka prostornih kapaciteta, stoga ne čudi ovakva odluka otvaranja dislociranog studija u Vinkovcima. Osječki ferit već nekoliko godina muku muči s manjkom prostora. Poznato je i kako se u tijeku pripreme za izgradnju nove zgrade u kampusu koja će im omogućiti i bolje uvjete rada, ali i veći broj studenata. Kako bi se pritisak, barem iz Vukovarsko-srijemske županije, koliko toliko smanjio, jučer je potpisan ugovor o otvaranju dislociranog stručnog studija računarstva u Vinkovcima. Jako mi je drago da smo uspjeli revizirati ovaj projekt. Dobili smo dopusnicu Ministarstva znanosti prije 2 i u jesenskom roku upisat ćemo prve studente. Koliko studenata? 40 studenata je predviđeno za upis. Jedna od prednosti upravo ovog studija je da studenti posao najčešće pronađu još za vrijeme obrazovanja, a činjenica da neće morati svakodnevno putovati do Osijeka značajno će utjecati i na obiteljske budžete. Nastavnici će biti iz Osijeka, ali nastavit ćemo stručnu praksu organizirati ovdje s lokalnim tvrtkama i svakako ćemo uključiti lokalne zaposlenike koji će pomoći u izvođenju praktičnog dijela nastave. Ova inicijativa pokrenuta još za vrijeme mandata prošlog Vukovarsko-srijemskog župana Bože Galića, istaknuo je na potpisivanju njegov nasljednik. Svima je jasno što u ovom vremenu znači IT sektor, da je on najbrzo rastući od svih, da su dobre plaće, da su mladi ljudi izuzetno zainteresirani, da je lako pronaći posao. Evo sada imamo situaciju i priliku da naši mladi ne idu drugdje na fakultete sličnih disciplina, nego da to imaju u Vinkovci. Vinkovci su prije imali fakultet, no onda su izgubili taj status. Sada ga polako opet vraćaju. To je jako bitno, jer razvijamo naše obrazovanje, omogućit ćemo našim učenicima da visoko obrazovanje steču u našem gradu uz niše troškove, a sve kompetencije koje steknu na visokom, na sveučilištu, moći će prenositi na ostatak gospodarstva i pridonijeti ekonomskom i gospodarskom rastu i razvoju samog grada, a time i županije Vukovarsko-srijemske. Drugi je ovo fakultet koji svoju, uvjetno rečeno, podružnicu otvara u Vinkovcima. Naime, prošle akademske godine zaživio je preddiplomski stručni studij drvne tehnologije Šumarskog fakulteta iz Zagreba. Oba zanimanja su deficitarna, tako da bi mladi Vinkovčani po završetku studija trebali bez problema pronaći posao. Prigodom proslave Dana općine Bilje i Dana povratka u svečanom se obliku u Zlatnoj gredi održala sjednica općinskog vijeća. Načelnik te općine Željko Cickaj tom se prilikom prisjetio važnih projekata, od čega je nedavno izgradnja vrtića u Kopačevu, te naglasio da je infrastrukturno postignuto puno kroz proteklo razdoblje. Kako prošle godine prvi puta od osnutka općine Bilje nije svečano obilježen njihov dan, ova je godina pak poslužila da rezimiraju nešto duži vremenski period, pa je jučerašnja svečana sjednica bila prilika za podvlačenje crte. Nastojali smo kroz ovaj protekli period povući što više moguće sredstava iz EU fondova i realizirati apsolutno sve one projekte koje smo planirali i zaista sa zadovoljstvom mogu reći da smo unatoč pandemiji, unatoč svemu što nas je pogodilo i slabijem punjenju proračuna, dobar dio onih projekata koje smo planirali i realizirali, neki su samo malo odgođeni i prolongirani upravo zbog dinamike financiranja samih projekata i povlačenja sredstava. Infrastrukturno je postignuto puno. Najbliži primjer je nedavno otvoreni dječji vrtić u Kopačevu, a načelnik Cicka ističe kako je i unatoč svoj infrastrukturi glavni fokus na djeci i mladima. Izgradnjom dječjeg vrtića smo nekako zaokružili nekakav ciklus izgradnje svih potrebnih infrastrukture za predškolski odgoj, tako da ako uzmemo u obzir unazad 8 godina preko 13 milijuna kuna smo uložili samo u predškolski odgoj, što je zaista zavidna suma, ali nešto svojih sredstava, nešto iz EU projekata. Treba se osvrnuti i na suradnju Osječko-baranjske županije i općine Bilje, gdje smo napravili puno toga na području školstva, na području zdravstva, ali i direktnim potporama za naše najmlađe, što evo ovdje u općini Bilje možemo svjedočiti. I bez obzira na okolnosti pandemije koronavirusa, općina Bilje može biti zadovoljna, pa jednakim tempom idu i dalje. A mjesto sjednice Zlatna Greda ujedno je poslužilo i kao prilika i otkriti što će se odvijati na polju turizma u Baranji. S obzirom da smo se neformalno udružili na razini Baranje tri turističke zajednice, imamo nekoliko onih aktivnosti koje uskoro trebamo realizirati, pa ćemo to ovako posebno vas pozvati i prezentirati.
a još do kraja godine naravno da ima dosta tih promotivnih aktivnosti kako bi što veći broj turista privukli u našu destinaciju. Ne smijemo previše otkrivati, ali evo, doziramo malo po malo. Konjički sport u gradu Osijeku ima dugu i bogatu tradiciju. Počeci organiziranog i natjecateljskog bavljenja konjičkim sportom u gradu na Dravi sežu iz 1959. godine, a tim povodom je i s malim zakašnjenjem zbog korona krize održana i svečana promocija monografije i to povodom 60. godišnjice djelovanja Konjičkog kluba Osijek. Svi ljubitelji osječkog konjičkog sporta, koji u ovom gradu ima dugu i bogatu tradiciju, konačno su dobili cjelovit, sadržajan, vrlo zanimljiv i živopisan presjek zbivanja na hipodromu Pampas u proteklih 60 ljeća. Nekadašnja vrhunska osječka jahačica, preponašica Mirjana Baban, dugo je studiozno radila na obilnoj građi, te je konačno kao autorica iznjedrila monografiju Konjički klub Osijek 1959-2019. Svečanoj promociji prisustvovale su brojne generacije zaljubljenika u konje i jahanje na osječkom Pampasu te mnogi drugi sportski prijatelji i uzvanici. Malo izlazimo kasnije, ali 1959. 2019. 60 godina Konjičkog kluba Osijek, jedna bogata monografija sa puno podataka, sa puno ono, povijesnih tih događanja oko konjičkog sporta u Osijeku i posebito Konjičkog kluba Osijek. Autorica, doktorica Mirjana Baban, najveći poznavatelj, mislim da je najveći poznavatelj konja i konjičkog sporta u Slavoniji i Baranji. Monografija je sjajna, moram priznati da je ispala puno bolje nego što sam čak mislio i da je to jedno djelo koje će ostati sljedećim budućim generacijama da imaju one podatke koje je potrebno da saznaju i da imaju povijest konjičkog sporta na ovim prostorima. Sama monografija od 320 stranica i povijesti koja je opisana jednog malog kluba velikog srca sadrži inovativan QR kod na kojem se nalazi 1665 pojedinačnih rezultata uz 2500 opisanih i to detaljno fotografija u kronološki poredanih 144 foldera. Dakle, uz moj znanstveni rad i rad na fakultetu te nažalost najveće životne tragedije koja mi se dogodila, imala sam snage ipak završiti ovu monografiju jer je ta monografija kao i naš klub iz Feniksa uvijek diže se u nebesa. Izdavanju monografije doprinijeli su mnogi članovi i prijatelji Konjičkog kluba koji je 1959. godine osnovan kao Konjički klub Drava, a kasnije je preimenovan u Konjički klub Osijek. U ovom projektu posebice treba istaći veliku ulogu predsjednika kluba Nedjeljka Kneževića te njegovog prethodnika Damira Harangozu. Moram priznati da predsjednik koji je tada bio predsjednik Damir Harangozo i naša najstarija sportska članica Mila Rukovanjski nagovorili su me na taj poduhvat i nisam iskreno rečeno imala pojma što me čeka. Dakle, niti jedan kvalifikacijski rad se ne može mjeriti sa pisanjem ovakve monografije jer gdje prevladavaju emocije nestaje razum. Monografija Konjički klub Osijek 1959-2019. ostaje kao trajan, vrlo sadržajan, emotivan i sjajno ilustriran povijesni uradak na čijim će se temeljima nastaviti graditi povijest ovog po svemu uzornog sportskog kolektiva koje je zapravo i oduvijek više ličio na pravu veliku sportsku obitelj. U Vukovarskoj park šumi Adica održan je ljetni kamp Klinci i kreativci, a tijekom 5 dana održane su brojne kreativne radionice za djecu od 9 do 15 godina. Ljetni kamp je organiziran prvi puta i ovo je bio pilot projekt kako bi se vidjelo koliko su radionice potrebne djeci koja žele steći nova znanja i vještine, ali i provesti vrijeme u prirodi sa svojim vršnjacima. David iz Vukovara pokazao je svoju kreativnu stranu za lončarskim kolom, u kojemu treba stalno biti na oprezu, jer i najmanji pogrešan potez može uništiti cijeli rad. Radio se sa ovim kolom za lončarstvo, kako je iskustvo i koliko je teško raditi?
Pa lagano je to raditi, sad, pa mislim da je skroz sve lagano. Koliko ti je zanimljivo je bilo na ovoj radionici? Sve mi je bilo super. David je bio dio tima od ukupno 30 polaznika kampa Klinci kreativci koji su sudjelovali u raznovrsnim likovnim radionicama od onih s tušem i masnim bojicama, glinom i lončarskim kolom do izrade nakita od prirodnih materijala, izrade papir mašete te radionica s 3D olovkom. Djeca imaju jako veliku kreativnost izraženu, tako da mislim da nije problem. Nije. Koliko im je teško možda raditi evo sa kolom? Pa lončarenje je teško, ali ako im dam neku pripremu, centriranje, centriram glinu, izvučem one osnove, onda je ostalo dosta lagano. Snađu se one jako dobro. I je li istina onda da su ovo klinci kreativci? Istina, naravno. Vukovarska park Šuma Adica pokazala se kao idealna kulisa za održavanje ljetnog kampa Klinci kreativci, a sami polaznici imali su jedinstvenu priliku izrade ukrasnih predmeta, no i stvaranja uspomena na ljeto 2021. Radimo šalicu od glinamola i radim pločicu na uspomenu od ovog tjedna iz ljetnog kampa Adice. Evo, ako mi možeš reći, evo, što predstavljaju ti motivi? Predstavlja simbol i sjećanje na taj tjedan, da nekad pogledam u to i da se podsjetim kako je bilo. Reci mi, je li teško raditi s glinom? Pa baš i nije, ja sam mislila prvo da je, ali uopće nije. Treba malo osjećaja. Pravim cvijeće od gline. Reci mi, je li teško raditi s glinom? Što moramo znati kad radimo s glinom? Kako je raditi s glinom? Pa malo je teško i treba puno vremena da bi se napravilo. A evo kada krene sve, kako krene? S tom jednom pločicom koju morate valjati ili kako? Da, valjati da ne bude ni pretanka, ali ni predebela i onda režemo i radimo po svom dalje. I recimo, je li zanimljivo? Da. Ljetni kamp Klinci kreativci organiziran je prvi put i ovo je bio pilot projekt kako bi se vidjelo koliko su radionice potrebne djeci koje žele steći nova znanja i vještine i provesti vrijeme u prirodi sa svojim vršnjacima. Sutra u unutrašnjosti zemlje je ponovno pretežno oblačno uz povremenu kišu, pljuskove i grmljavinu. Češće u prvom dijelu dana te ponovno navečer kada oborine lokalno mogu biti i obilnije. Na kopnu će puhati slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka na kopnu bit će od 16 do 19 stupnjeva, a najviše dnevne imat će uglavnom od 25 do 29 stupnjeva. Poštovani gledatelji, bilo je to sve od današnjeg dnevnika. Ostanite uz naš program i do idućeg puta lijep pozdrav.